kaznenom prijavom i hoće li to onda možda malo izgledati smiješno da ćete sad kaznenom prijavom protiv predsjednika vlade, a iza izbora za mjesec dana ovdje u koaliciji? Hvala vam na pitanju. Dakle, nema kompromisa, nemam brata, imam sestru, zove se Danijela. Znači, da mi sestra Danijela dođe za premijera ili za potencijalnog koalicijskog partnera, nema kompromisa sa ilegalnim migrantima, sa sigurnošću hrvatskih građana, nema kompromisa sa zatvaranjem hrvatskih rafinerija, nema kompromisa po pitanju politika demografskog sloma koji su nas doveli do toga. Znači, tu je početno slovo abecede za domovinski pokret, koje preko imenom i prezimenom apsolutno nas ne zanima. Znači, s takvima surađivati nećemo, s takvima surađivati ne možemo, ili, da budem pozitivno nastrojen, sa svima koji će podržati i složiti se s ovim ciljevima, da se u Hrvatsku ljudi moraju vraćati, a ne iz nje iseljavati, da u Hrvatskoj se ne smije pljačkati, krasti javno dobro i javni novac, a da za to nitko ne odgovara. Za to da se u Hrvatsku državu mora ulaziti putem odobrenja diplomatskih predstavništva ili carinske službe. To su neka temeljne odredbe nekakvog kućnog odgoja, ako hoćete, građanskog odgoja. Znači, ne možete šetati ulicama bilo kojeg grada i sela, a ne znati niti otiske prstiju, niti background čovjeka, odakle što je, s kojim ciljem je došao. Mi to svojim građanima ne želimo, protiv toga se borimo. Andrej Plenković, Peđa Grbin u tom smislu, Sandra Benčić, bilo ko na političkoj sceni, apsolutno ime i prezime nije važno. Znači, tu smo kako bi zaustavili ove stvari, kako bi Hrvatska ostala sigurna zemlja za sve nas, bez da nas bilo tko pokuša, može pokušati, radili su to i do sada, pokažite nas ako hoćete i kao najcrvenije vampira ako treba, ovo su neke temeljne ljudske vrijednosti. Nisu usmjerene protiv nikog, usmjerene su za sigurnost naših građana, naših obitelji, naše države, našeg društva, a onda sukladno svojim kapacitetima i u mjeri u kojoj struka kaže da možemo i trebamo pomoći bilo kome, možemo ići u to. Ali na način, kako ste čuli premijera, da se čuva granica u Grčkoj, a Hrvatske koda nema, apsolutno smatramo da taki birači za nas ne trebaju glasati, ih odmah pozivam. Ti svi nek daju glas Andreju Plenkoviću, svi ti koje zanima sigurnost na grčkoj granici, domovinski pokret neka ima podršku ljudi kojima je stalo do hrvatske granice i hrvatske sigurnosti.